Općina Brdovec i ove godine, 12. godinu zaredom, za svoje stanovnike pripremila proračun malom, odnosno sažetak proračuna općine Brdovec. Ovim putem stanovnici će dobiti uvid u proračun općine, odnosno u osnovne informacije o prihodima i rashodima, kao i ulaganjima proračunskih sredstava. Da ljudi znaju u stvari kaj nas čeka u 22. godini i s koliko novaca na raspolažemo, s koliko projekata ulazimo u 22. godinu, koji će se realizirati, koji će se pripremiti. Znamo da evo dolazi novo razdoblje proračun naše, ali i proračunsko kad se tiče Hrvatske prema europskim fondovima. Postoji nacionalni program gdje moramo kandidirati neke naše projekte, neke smo već pripremili i sve to skupa, evo, želimo i u proračunu da ljudi mogu pročitati, da vide u stvari neki osvrti vezano uz gospodarenje otpadom, vezano uz neke druge stvari koje ljude interesira. Ono što zainteresirani građani možda neće pronaći u proračunu u malom, mogu pronaći na novim stranicama općine Brdovec. Jednu novu web stranicu općine Brdovec, evo, ova godina, sa novim sadržajima, sa online servisima, imamo online servisa novih, sa e-transparentnosti, znači sve račune koje dolaze u općinu Brdovec se budu mogli vidjeti direktno u stvarnom vremenu na web stranici. To je jedan korak ka transparentnosti, ali evo, pokušavamo biti, velim, i kad se tiče mog, jasno, obveza prema proračunu prema općini, da budem još odgovorniji, još transparentniji. Svi stanovnici općine Brdovec proračun u malom bi kroz otprilike 3 tjedna trebali dobiti na svoje kućne adrese.